Vi ste uz SBS Creation. Za još odličnih priča, sbs.au/creation. Hajduk je pobjedio u Splitu najvećeg suparnika, Dinamo pobjedila je i Rijeka, a Osijek je izgubio u uzbudljivoj utakmici u Koprivnici. Zrinka Ljutić druga u nastupu svjetskog skijaškog kupa, a hrvatske rukometašice krenule loše na europskom prvenstvu. Za SBS radio javlja Željko Kovačević. U najvećem derbiju hrvatskog nogometa Hajduk je pred više od 33.000 gledatelja na Poljudu pobjedio Dinamo rezultatom 1-0, vrativši se na vrh prvenstvene ljestvice. Veliki hrvatski derbi, koji je nekoliko puta prekidan zbog bakljada, odlučio je pogodak Nike Sigura u 54. minuti. Dinamo je u 89. minuti ostao s igračem manje nakon što je isključen Marko Rog. Hajduk se tom pobjedom vratio na vrh ljestvice s 3 boda više od Rijeke, ali i povećao prednost pred Dinamom na velikih 7 bodova. Počelo oprezno, Dinamo je imalo nekoliko izglednih prilika u prvom poluvremenu, a u drugom je dominirao Hajduk. U 54. minuti Dijalo je ubacio s lijeve strane, Kalik je propustio loptu, Baturne okljevao s izbacivanjem, što je iskoristio Siguro oduzevši suparniku loptu, nakon čega je neobranjivo pogodio za 1-0 i erupciju oduševljenja na Poljudu. U 89. minuti Modri su ostali bez Roga, kojim je sudac Patrik Kolarić prvo pokazao žuti nakon asistencije Vara i crveni karton zbog prekršaja nad Krovinovićem. Treneri Hajduka i Dinama Gennaro Gattuso i Nenad Bjelica. Dedicare questa vittoria alla città. Evo, želio bih reći da ova pobjeda za sve navijače Hajduka i u Splitu i diljem svijeta i da ova pobjeda za grad Split i za sve njegove građane. Istina je jedna, igrati kad je bura je jako teško. Mi smo u prvom poluvremenu igrali kontra vjetra, bilo nam je teže nego li njima, ali onda su oni u drugom poluvremenu istrčali i kontra nas i kontra bure. Očekivao sam da ćemo patiti u prvom poluvremenu. To je uistinu tako i bilo, oni su kvalitetni, njima je vjetar smetao da šire svoju igru po krilima i tako smo to iskoristili i pobijedili. Zbog objektivnih okolnosti, izostanka jako puno važnih igrača, nismo na nivou na kojem bi trebali biti. I kažem, skupiti glave, pokušati se pripremiti što bolje za prvu sljedeću utakmicu, probati pobijediti i onda gledati prema naprijed. U prvom nedjeljnom susretu Istra je na gostovanju pobijedila Lokomotivu s 2-1, upisavši prvu pobjedu u zadnjih 6 kola. Posljednju ligašku pobjedu pulski je sastav ostvario početkom listopada, porazivši Osijek sa 2-0. A nakon te utakmice momčad koju vodi talijanski stručnjak Paolo Tramezzani nanizala je 3 poraza i 2 remija. Gosti su poveli već u 3. minuti susreta nakon što je Dario Marešić fantastično pogodio za 20 metara. U 1. minuti sudačke nadoknade prvog poluvremena Laval je zatrčao mrežu za 2-0. Lokomotiva je uspjela smanjiti u 83. minuti golom Roberta Mudrađije. Istra je sada 7. sa 16 bodova, dok je Lokomotiva 9. sa 13, bod više od posljednje Gorice, na vrhu je Hajduk s 32 boda, Rijeka ima 29, a treći je Dinamo s 25 bodova. Nogometaši Rijeke pobijedili su na svojoj Rujevici s minimalnih 1-0 Goricu. Zanimljivo je da je sastav Rijeke u susretu s Goricom od 11. minute imao igrača manje. Pogodak odluke postigao je Gabriel Rukavina u 85. minuti. Radomir Đalović, trener Riječana. Nemam šta drugo da kažem nego skidam kapu mojim igračima i svaka im čast. Zanimljiva je bila i utakmica između nogometaša Slaven Belupa i Osijeka, koja je završila pobjedom domaćina iz Koprivnice 3-2. Slaven Belupa poveo je golom Luke Lučića u 35. minuti, u nadoknadi prvog dijela Tiago Dantas pogodio za 1-1, a potom Hernani u 54. za 2-1. Preokretem je potom uzvratio domaćin, te je Alen Grgić u 57. minuti bio strijela za 2-2, dok je domaći kapetan Tomislav Božić u 73. minuti pogodio za konačnih 3-2. Zrinka Ljutić osvojila je 6. mjesto na 3. slalomu nove sezone svjetskog kupa, koji je u nedjelju održan u američkom Clintonu. Nakon što je u subotu osvojila 2. mjesto u veleslalomu i prvi puta u karijeri došla do postolja u ovoj disciplini, Zrinka Ljutić je u nedjeljnom slalomu priliku za još jedno postolje propustila u prvoj vožnji, u kojoj je imala 11. rezultat i prevelik zaostatak za vodećim skijašicama. Zrinka nakon 2. mjesta u subotu. Dobro sam se osjećala na ovom ledu, sad sam mi odgovarala. Hrvatski rukometašice osvojili su samo bod u utakmici 2. kola skupine D na europskom prvenstvu, odigravši u Bazelu 17-17 protiv reprezentacije Farskih otoka, koja je to prvi osvojeni bod na europskim prvenstvima. Ranije Hrvatska uvjerljivo je izgubila od rukometašica Danske 34-26. Hrvatska rukometašica će u utorak igrati utakmicu za plasman u 2. krug s reprezentacijom domaćina Švicarskom i samo ih pobjeda vodi u daljnje natjecanje. Kliknite like, podijelite, pratite SBS Creation na Facebooku.